Blagdanski dani ispred tržnice započeli su utorak 21.12. i trajat će sve do 30.12. U svakodnevnu glazbu DJ Sanjina izmjenjivali su se na podiju Mići Vrapčići i Opatijski dječaci, Dječji vrtići Ičići, Lovran, Veprinac, Opatija i Volosko, te glazbena škola Tarla. Jučer su nastupile Opatijske mažoretkinje, a danas je društvo Naša djeca nastavilo prigodnim programom. Svoje umijeće pokazali su plesna skupina Dori, Kolibrići i Dječji forum. Slatinu je sletio padobranom na veliko veselje najmlađih djed Božićnja, kojeg je u tome proteklih dana spriječilo loše vrijeme. Ja, šta ćemo sad? Ajde polako, stiče, jedan, dva. To što je kasnio nekoliko dana nije smetalo razdraganoj djeci. Blagdanski dani ispred tržnice završavaju sutra sa animatorima. I to bi bio uvodni dio u program dočeka nove godine koji se ove godine organizira na ljetnoj pozornici i tržnici. Bogati i raznovrsni programi počinju u 21 sat. Svim gledateljima video vijesti Opatija želimo sretnu i uspješnu nastupajuću 2011. godinu.